Pričam ti svaki dan, pod bilim dugnom biju, naš Kuzma i Damjan. Fažana pisto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu sve sviće i Ferali. S tobom su u mom srcu sve sviće i Ferali. Poštovani gledatelji, dobrodošli u ovo tjedno izdanje Kronike općine Fažanovu koje večeras donosimo. Zasjedalo općinsko vijeće. Iznimno uspješna turistička sezona. Turistička zajednica bilježi 11% više noćenja. Grupa od 50-ak mještana i predstavnika općine boravila u jednodnevnom posjetu po bratimljanoj općini Kumrovec. U Fažani u organizaciji općine održana završna fešta za kraj ljeta na kojoj je bio i Sveti Nikola. Više o najavljenim temama u minutama koje slijede. Ovo tjedno zasjedanje općinskog vijeća ostaće zabilježeno po tomu što su vijećnici sve točke dnevnog reda sjednice usvojili jednoglasno. Među ostalim tako je usvojeno polugodišnje izvješće o izvršenju proračuna općine za razdoblje od 1. siječnja do 30. lipnja ove godine. Odluku o polugodišnjem izvješću proračuna je usvojena jednoglasno, tako da bilo je vijećničkih pitanja zašto su neke stvari napravljene tako, ali izvješće je usvojeno jednoglasno, tako da ne vidim nikakvih problema. Znači, napravilo se ono sve što se moglo, a radi se tako da, znači, prvo radimo kad imamo svu dokumentaciju, a nije samo potrebna dokumentacija, nego to su potrebne i financijska sredstva. Znači, mi trenutno u općini nemamo nikakvih problema sa financijskim sredstvima. To što malo duže čekamo od neke dokumente, znači dokumentaciju da bude projekat kompletan i radovi idu sasvim normalno, znači uhodanim putem, tako da ne vidim nikakvih tu problema. Jednoglasno je prihvaćeno izvješće Državnog ureda za reviziju o financijskoj reviziji općine za prošlu godinu. Revizija je napravila svoj posao. To što je revizija trajala malo dosta duže nego po informacijama nego u drugim mjestima, tražilo se, znači gledalo se sva dokumentacija, ali na kraju se ispostavilo da nema nikakvih isto primjedbi, nekih bitnih, velikih i od strane revizije. Na neke sitne greške koje, ako su se potkrale, to je se načelnica očitovala, tako da opet, znači, ne vidim nekih bitnih problema većih. Na dnevnom redu sjednice bilo je godišnje izvješće dječjeg vrtića Sunce, kojeg su vijećnici također jednoglasno prihvatili. Izvješće vrtića je samo za pohvaliti, znači oni se maksimalno trude da koriste i da ispoštivaju sva pravila koje im nalaže, znači poštivajući sve odredbe da ne krše nikakve propise. Standardi su visoki, oni se trude da ih udovolje. Sad su isto renovirali kotlovnicu, tako da će imati sada nešto, vjerojatno i smanjene troškove oko samog održavanja vrtića, ali vrtić kao vrtić radi dosta dobro, kvalitetno i samo pohvale za vrtić. Sve točke koje se imao na sjednici općinskog vijeća ovaj put su usvojene jednoglasno, što se još jedanput zahvaljujem svim vijećnicima, jer to su rijetki slučajevi da na jednoj sjednici gdje nisu samo vladajući, nego kako kažu i oporba, mada su meni sve vijećnici, moji vijećnici, ne gledam ništa posebno, ali kad se sve točke usvoje jednoglasno, znači da se radi, da se vidi napredak u radu. Na sjednici su među ostalim prihvaćeni i prijedlozi odluka o predaji elektroenergetskog objekta, odnosno trafostanice u vlasništvo HEP-u, te predaji vodne građevine u vlasništvo Pulskom vodovodu i Herkulaneji. To je jedna od zaista značajnih odluka koja je donesena sad na zadnjem općinskom vijeću. Naime, radi se o tome da je Fažana jug uređeno naselje gdje je općina gradila kompletnu infrastrukturu i moram priznati da smo mi jedinstveni slučaj valjda u Hrvatskoj koji je radio i niskonaponsku mrežu. Normalno da mreža je u vlasništvu, elektromreže u vlasništvu HEP-a, Hrvatske elektroprivrede i da oni njome upravljaju i da bi se naši građani koji tamo imaju parcele, koji su kupili građevinske parcele da bi mogli se priključiti na to, mi smo jednostavno morali donijeti takvu odluku i dati u vlasništvo HEP-u niskonaponsku mrežu koju smo mi gradili. Što se tiče Herkulaneja i vodovoda,
Znači isto tako je izgrađena infrastruktura i tu mrežu dajemo na upravljanje Herkulaneji i vodovodu. Tako da eto, konačno smo riješili problem svih naših građana koji tamo grade kuće da mogu dobiti priključke, da mogu normalno početi graditi i stanovati na koncu konca. Načelnica Ada Damjanac uputila je poziv svim korisnicima općinskog proračuna da općini dostave svoje prijedloge u svrhu izrade i preraspodjele sredstava za 2013. godinu. Kao i svake godine ja zaista pozivam sve udruge, sve građane, kogod ima bilo kakvu, ajde recimo želju ili prijedlog, da nam se sada javi. Znači u tijeku je poziv svim korisnicima proračuna, u tijeku je izrada proračuna, programa gradnje i održavanja, znači sa svim prijedlozima slobodno nam se mogu javiti, bilo elektronskim putem, pismeno, telefonski, kako god, anonimno. Dakle, da pokušamo maksimalno ispoštovati želje građana, normalno opet u okviru financijskih mogućnosti, ali u svakom slučaju da nam se jave. Znači, nek se svi jave. Prijave programa podnose se na posebnom obrascu koji se može preuzeti u pisarnici općine ili na internetskoj stranici općine www.fazana.hr. Prijave se mogu podnijeti do 5. listopada. Nepotpune te prijave koje nisu podnesene na propisanom obrascu, kao i prijave dostavljene nakon navedenog roka, neće biti razmatrane, niti uvrštene u programe javnih potreba općine za 2013. godinu. Dodajmo ovomu i još jednu informaciju. Komisija za procjenu šteta od posljedica suše i požara izvijestila je kako je zaprimila ukupno 101 prijavu, te kako je u tijeku završna obrada istih, te kako će se za koji dan znati ukupna šteta koja je pričinjena. Prema procjenama ona se za maslinike kreće od 90 do 100%, a za ostale poljoprivredne kulture od 70 do 100%. Turistička sezona koja je za nama bila iznimno uspješna za općinu, koja je ostvarila rekordan broj noćenja preko 900.000. Mi smo već prije 10 dana uspjeli ostvariti ne samo naš plan, nego u stvari i kompletnu ponoviti prošlogodišnju turističku sezonu u onim statističkim pokazateljima. A od tada do danas smo ostvarili još dodatna noćenja, tako da trenutno smo ukupno na razini 920.000 noćenja sa preko 105.000 dolazaka. Kad govorimo o svemu tome, onda smo zadovoljni po dvije osnove. Prvo po osnovi ukupnosti razvoja destinacije Fažana, koja se reflektirala i kroz statistiku, a kao drugo isto tako i što je taj razvoj u stvari ravnomjeran, to znači da su ga ostvarili svi naši turistički subjekti. Kako oni glavni turistički subjekti, ovi veliki kao što je Bee Village i Pineta, ali tako isto i naši iznajmljivači koji čak su ostvarili bolje rezultate u odnosu na ostalo, jer je Fažana u cjelini na nekakvom indeksu od 11% bolje u odnosu na prošlu godinu, dok su iznajmljivači čak 19%, znači u ukupnom ostvarenih noćenja nego što je to bilo prošle godine. Evo, možete li reći malo o strukturu gostiju? O strukturi gostiju, tu su i kod nas najjači su tu Njemci. Njemci koji čine čak preko 30-33% u stvari ukupno ostvarenih noćenja. Sljedeći su obzirom na strukturu naših smještenih kapaciteta Nizozemci, koji su u stvari drugi po redu. Iza toga su Slovenci, obzirom na blizinu na emitivnog tržišta, ali isto tako i Campineta koja pretežno ima slovenske goste. I onda idu svi ostali Italijani koji su u stvari ove godine jedini podbacili, da tako kažemo. Svi ostali su ostvarili veći broj noćenja u odnosu na lani, osim Italijani koji su u minusu 3% u odnosu na 2011. Evo, imali gosti možda sa nekih novih tržišta kao recimo Rusija, ove istočne zemlje? Pa Fažana nije baš nekakvo, da tako kažem, destinacija prigodna za rusko tržište, obzirom da nemamo hotelskog smještaja. Rusi su gosti koji prvenstveno traže dolazak avionske destinacije i s druge strane boravak u hotelima. Fažana to još nema, tako da Rusa nešto malo imamo, ali Rusa koji su ovdje došli i kupili u stvari određene nekretnine u kojima sada borave kao vlasnici tih objekata. Oni jesu u kontinuitetu u porastu, ali kažem ne u onom čisto turističkom dijelu kao što su to možda u nekim drugim destinacijama na razini Istre. Skandinavci? Sa Skandinavcima moram reći da nismo baš jako zadovoljni, da to je veliki jedan izuzetni potencijal koji vidimo i za koji moramo vidjeti i naći načina kako ćemo ih privući u većem broju ovdje, zato što nam stagniraju već nekoliko godina, u stvari nemamo neke veće iskorake, nemamo ni padove, ali ne prate onaj nekakav trend porasta kao što je to sa ostalim nekim nama bitnim emitivnim tržištima.
U TZ-u se nadaju kako će se rastući trendovi nastaviti i u posezoni, što se čini se i ostvaruje, budući je u prvoj polovici rujna zabilježeno 17% veći broj dolazaka. Mi se nekako nadamo ove godine ostvarili nekakvih 930-940 tisuća noćenja, kojim se približavamo onoj nekakvoj magičnoj brojci od 1.000.000 noćenja za koju se nadamo da ćemo dostići sljedeće godine. Krajnji efekti posezone ovisit će puno i o vremenskim prilikama, budući je općina u prvom redu kamperska i destinacija privatnog smještaja, pa će u slučaju lijepog vremena to pogodovati dolascima vikendaša koji onda češće dolaze. Proteklog vikenda 50-ak mještana i predstavnika općine boravilo je u jednodnevnom boravku u Kumrovcu, s kojim je općina Fažana pobratim. Tom prilikom domaćini su za svoje goste, prijatelje, priredili bogat program, o kojem nam je nešto više rekao valbandonac Ecio Udovičić, koji je bio tamo. Bilo je dobro iz jednostavnog razloga što je bilo to tako spontano, gdje su bili nekoliko kudova koji su prikazali svoje tradicionalne plesove i muziku. A najbitnije od svega je bilo prikaz tradicionalne svadbe koja se odigravala na licu mjesta gdje su mladoženja sa svojom ekipom, svojim društvom tražili mladu da im daju. Ne? Tako da je tu bilo interesantno čuti te izraze, te razne fraze kako traže, zašto traže i sve to skupa. Ne? Drugo što je bilo interesantno je da je bilo masu drugih posjetioca iz raznih krajeva svijeta koji su imali priliku vidjeti te naše dogodovštine, prošlosti i tako dalje. Ujedno, poslije toga je bilo važno da Fažana kao pobratim Kumrovca je prikazala svoje običaje, svoj ples, tradiciju, gdje smo ih počastili sa domaćim fritulama, kroštulama i našim specijalitetom supom od crnog vina. I nešto što oni to nemaju niti su vidjeli do sada. Recite, koliko su ovako često druženja umirovljenika dvije općina? Mislim da godišnje jedanput se ide gore, znači na tu prigodu, a onda Fažana pozove njih isto tako kad je neka prigoda vezano za općinu Fažana. Jeste li stekli možda neka osobna prijateljstva, poznanstva, pa se možda međusobno posjećujete? A dobro, ne možemo govoriti o posjetama, ali o prijateljstvima i o poznanstvima sigurno da, jer čim ste tamo upoznajete ljude koje niste imali prilike do sada vidjeti, ne? Od njihovog načelnika općine pa do njihovih raznih udruga i ljudi koji učestvuju u tom programu. Dobro, možda oni dolaze ovdje na ljetovanje ili... Pa neki dolaze, ali normalno u svojoj vlastitoj režiji, ne? Unatoč neprilikama i peripetijama oko natjecanja u novoj natjecateljskoj sezoni, ona je za Fažanski nogometni klub Mladost u prvoj županijskoj ligi uspješno započela. Pa evo, trudili smo se da šta prije zaboravimo ovu neugodnu epizodu u kojoj smo bili uvučeni nekorektno, nepošteno. Pokušat ćemo se preko institucija Nogometnog saveza izboriti za pravdu, ali pravda može nam biti samo satisfakcija, ali ne možemo promijeniti situaciju. Tako da startali smo normalno u prvoj županijskoj lizi, smatramo da imamo dobru ekipu, to smatraju i svi, to su tako i ocijenili kao glavne favorite nas za prvo mjesto. Mi znamo da će nam biti teško, jer svi sa dodatnim motivom i grizu protiv jake ekipe. Moje uvjerenje je da je ova ekipa jača nego prošle godine u višem rangu. I evo tako, pokušali smo ipak prevazići tu situaciju i okrenuti se sportu dalje i sportaš je takav, mora tako se okrenuti i mislim da idemo dobrim putem. Evo, ukoliko nogometni klub Mladost iz Fažana stvari dobar rezultat i osvoji prvo mjesto, evo, da li je klub spreman i za viši rang natjecanja u trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi? Pa mi smo sigurno spremni za to, u stvari ne spremni, mi smo to dokazali 7-godišnjim učešćem u tom rangu sada gdje smo nepravilno izbačeni, da smo mi jedan ozbiljan klub, jedan klub od kojega svako respektira u toj lizi, niko nije mogao doći u Fažanu i reći sad ćemo pobijediti to, tu se teško gubilo utakmica.
ali puno smo napravili i na infrastrukturi. Mi znamo da moramo napraviti taj sportski centar i to se godinama mučimo od kad je općina, znači ovih 11 godina je to bolna točka. Ima nekih naznaka da bimo krenuli sljedeće godine sa realizacijom sportskog centra u Fažani, tako da evo to nas drži i vjerujemo da bi se to moglo i brzo izrealizirati, makar tvrdim da i na ovom terenu mi imamo uvjete za taj viši rang. Naš teren sa svom okolicom i infrastrukturom koja postoji na njemu ne zaostaje za pola terena u sadašnjoj 3. Hrvatskoj nogometnoj lizi. Evo, možete li reći s kakvim igračkim kadrom raspolažete i koliko je zapravo igrača iz same općine Fažana? Pa mi smo kolektiv, ako gledamo savezni rang, znači savezni rang, klub koji ima najveći broj domaćih pojedinaca u svojoj ekipi. Znači to je odraz dobrog rada u mlađim pogonima, tako da nama ti mlađi pogoni kad završe juniorski staž, završe u seniorskoj ekipi i naravno i talenta, jer ne možete igrati viši rang ako omladinac nema talenta, kako da igra tako jaku ligu. Tako da tu smo u velikoj prednosti na drugim klubovima i ako nam i neko treba izvana, nazovimo izvana, jer ne znam šta znači izvana ako je iz Pule došao igrač. Ista je situacija kad od naših 7-8 igrača i sad nastupa u Istri, što je nama na čast i na ponos, tako da ne mogu govoriti o strancima, to su naši dečki koji s našim dečkima idu u školu i tako. Mislim da smo kvalitetno popunili ovaj naš baš domaći igrački kadar i da smo tu na to jako ponosni i to nije od danas, to je u svih 50 godina koliko mladost postoji, uvijek je bio domaći igrački kadar i upravo on daje ton, žestinu, onaj domaći štih i onu vrijednost pravu domaćeg terena, koji put možda i pretjeramo u agresivnosti, ali evo, to je taj, bi rekli, domaći karakter ekipe. Ako vi stvorite ekipu izvana, neće se niko boriti za vaše mjesto kao što se vi borite, to je normalno. Nakon 3 odigrana kola, fažanska mladost uz 1 pobjedu i 2 remija zauzima 5. mjesto s 5 osvojenih bodova. U organizaciji općine u Fažani je protekle nedelje održana završna fešta za kraj ljeta, nakon što je ista takva prije tjedan dana održana u Valbandonu. Za razliku od većine ovoljetnih fešta koje su se odvijale na Fažanskoj rivi, ovoga puta ona je organizirana na ulazu u Starogradsku jezgru u ulici 43. Istarske divizije. Uz glazbu i ples gosti i mještani imali su priliku uživati u gastronomskoj ponudi gdje je općina za posjetitelje osigurala 100 kilograma sardela koje su besplatno podijeljene. Gosti i mještani vidno raspoloženi zabavljali su se do kasnih večernjih sati, među kojima je i ova Belgijanka. U Fažanu dolazim već 10 godina, prelijepa je. Najviše mi se sviđa njena obala, Brijuni i posebno ulasci u more. Kako se vama sviđa ovdje u Fažani? Dobro, lijepo. A što da kažem, nemam šta reći ono. Kako vam se sviđa večerašnja zabava? Večerašnja zabava je super i tako. Mi smo iz raznih mjesta. Rodom iz Hrvatske, a živimo vani, već dugo godina. Ljetujete li ovdje u Fažani? Da. Dojmovi sa ljetovanjem? Zapravo u Peroju živim. Živim za vrijeme godišnjeg odmora. Kako vam se sviđa Fažana? Jako lijepa. Vama? Isto tako, ja sam u Biviliću uvijek svake godine, već 12 godina. I po 3 mjeseca normalno i Fažana je puno podmakla u posljednjih 3 godine mogu reći. Da se puno organizira i vrlo sam zadovoljna. Ova večer je fantastična, koji svake večeri u Fažani. Koliko ste pratili kulturni program općine? Malo sam pratio, sam bio odsutan poslovno, bio sam u Italiji, a ono što sam čuo od mojih mještana, od moje mame pogotovo, oduševljena je sa svakim detaljom tog programa koji se bio odvijao u Fažani našoj preljepoj. A među posjetiteljima te večeri bio i Sveti Nikola, koji se odlično zabavljao i družio sa gostima. Dobro večer, ja sam inače Sveti Nikola. Ja sam inače i zaštitnik pomoraca, ribara, djece, kao što znate. Pa sam došao u ovaj vaš lijepi grad Fažanu, malo vas posjetiti i da razveselim ljude. Znači li to da se često ovdje u Fažani?
Pa vrlo često, jer je Fažana jako krasno malo mjesto, predivno. Ja sam jako lijepi zalazak sunca ovdje vidio i to me uvijek privlači i naravno ima dobrih ljudi i svi su dobri ljudi u stvari. Eto, nema tu... Redovito dolazite? Da, uvijek dolazim na ove. Pogotovo volim kada su ovakve male fešte. Sad je ovako kraj sezone, naravno u našoj lijepoj. A šta se čeka? Idemo nešto još i optimistički gledati život. Ja se držim onoga. Umrite od smijeha da bi duže živjeli. To je medicinski dokazano. Hvala vam. Hvala vama. I pozdrav svim dobrim ljudima, u stvari svim ljudima pozdrav od Svetog Nikole. Uz ovu općina ove sezone u sklopu kulturnog ljeta organizirala niz kulturno-umjetničkih, gastronomskih i zabavnih programa koji su naišli na dobar prijem kod mještana i gostiju. Pa općina je organizirala ukupno 27 manifestacija, znači 4 više nego prošle godine. Ako mogu navesti kao jedan ne napredak nego novina je bila ta da smo afirmirali jedno par novih pozicija za koje smo dobili pozitivnu kritiku od posjetitelja ljudi, naročito za područje plaže, gdje je bio veliki koncert Crvene jabuke, gdje je nadmašio sva očekivanja, čak i naša koji smo bili možda malo skeptici prvi puta ovo, ali pozicija je bila prekrasna i mislimo da imamo jednu jako lijepu poziciju za takve manifestacije. Možda čak i fažansku feštu sardela okrenuti tamo sljedeće godine, ali ajde, o tom potom. Znači došli smo i do naše ulice 43. Istarske divizije, gdje smo dobili isto od Pula film festivala, od ovih naših pučkih fešta, strašno dobru kritiku da je ambijent prekrasan, upravo za takve neke manje manifestacije. Onda mali trg Župnog dvora koji je bio prenapučen na kazališnoj predstavi, na klapama u Fažani i na par malih koncerata, ovih dueta i takvih nekih manjih akustičnih manifestacija, tako da evo to je poboljšanje, bi rekli, i želja za nečim novim u odnosu na prošle godine. Kakvi su planovi za iduću sezonu? Pa već sam više puta napomenuo da smo ti koji se uče na greškama i volimo čuti i savjet i mišljenje svakoga. Mi znamo da nismo sveznajući i svemogući, da se ljudi trebaju konsultirati, čuti i nekog iskusnijega ko u tome radi, tako da mi pokušavamo isto od nekoga koji ima veću tradiciju od nas, makar mi nemamo zanemarivu tradiciju. U ovih 11 godina se stvarno u Fažani jako puno toga desilo i napravilo na tom planu. Tako da planovi su ti da bimo još možda neku manifestaciju malo obogatili na neki način. Ima nekih primjedba, jer u svim tim organizacijama i manifestacijama desi se možda i po koji propust, kao što je bio i propust u Valbandonu, na Valbandonu srcu, gdje se ja ispričavam ovim putem svim našim mještanima, i ja sam mještanin, bi rekli, stanujem u Valbandonu, ali nije bila naša krivica, naprosto nam ugostitelji nisu došli. Trebaju shvatiti da ugostiteljski ponudu sami ugostitelji daju. Obećali su, međutim bile su 2-3 velike manifestacije, Barban i Pula, i jednostavno otišli su tamo gdje im se isplati. Tako da za to se ispričavamo, već smo i jednu manifestaciju ponovili u tu svrhu i bilo je prekrasno, lijepo i mislim da se to više neće ponoviti. U glazbenom dijelu programa na završnoj fešti nastupili su trio Rio i Josefina te Erik Balija, a zabava je uz dobro raspoloženje i ples potrela do kasnih večernjih sati. Poštovani gledatelji, ovime smo došli do kraja naše večerašnje emisije. Ostanite dalje uz program TV Nove, jer u nastavku slijedi emisija o uređenju interijera Dom 2. A do idućeg izdanja Kronike općine Fažana za 14 dana, doviđenja. Fažana misto moje, srićam ti svaki dan, pod milim tugnom biju, naš Kuzma i Damjan. Fažana misto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu sve sviće i Ferali, s tobom su u mom
mom srcu sve sviće i pera.